Poštovani gledatelji Večernjeg lista, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu Večernjakovu emisiju. Naša današnja gošća, gospođa Ivana Alilović, direktorica Turističke zajednice Zagrebačke županije. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. Na ovoj ste poziciji sada već 4 godine. To je zapravo, nije bilo nimalo lako, jer polovinu, tako ću reći, vašega mandata, ako ne i ovoga, više od toga, zauzela je velika pandemija. Kako u kontekstu toga održavati turistički tijek Zagrebačke županije? Koliko su zapravo u tom periodu ostvareni određeni uspjesi? Evo, u proteklom periodu i unatrag 4 godine, kroz intenzitet rada i cjelokupnog angažmana turističke zajednice Zagrebačke županije, moram reći, bio je izazov, prvenstveno radi pandemije koja nas je zahvatila odmah po dolasku. Što je bilo ključno? Krenuti dalje, razmišljati proaktivno i kreativno i usmjeriti sve svoje snage prema domaćem tržištu. Jer ono što je nama tada bilo moguće, moguće je bilo odlazak u prirodu, zeleno, održivo, ono sve što Zagrebačka županija nudi. U tom kontekstu kreirali smo kampanje koje su bile usmjerene isključivo prema domaćem tržištu kako bi oživjeli naše gospodarstvo i sve one dionike turizma u Zagrebačkoj županiji koji su ključni za rast ovog jednog segmenta. Vrlo je teško bilo uopće planirati i projicirati neka događanja koja će biti, ali evo, sa odmakom kada gledamo unatrag par godina, ono što je bilo je ključno raditi. Raditi nove kampanje i okrenuti se prema tržištu Zagreba koje je nama ciljno tržište i glavno emitivno tržište. Koliko su zapravo stanovnici Zagrebačke županije svjesni onoga što imaju na svome području, upravo kad govorimo o prirodi? Pa lokalna zajednica općenito ključna je za razvoj održivog turizma kojeg mi toliko često spominjemo, ali ono što je bitno je osvijestiti sve naše stanovnike da u krugu od pola sata postoje ne samo prekrasna izletišta poput Žumberka kojeg stalno naglašavamo s druge strane, nego i neiscrpno bogatstvo kulturne i nematerijalne baštine s jedne strane. Gledajući prema tome, naše stanovništvo je ključno informirati o tome koliko ljepota, blagodati imamo u našem kraju, a iskreno koliko smo mi zelena destinacija ključna za jedan divan i kratak odmor. E sad, Zagrebačka županija nedavno je prezentirana na brojnim sajmovima. Između ostalog bili ste u Berlinu, Beču, Minhenu. Kako ta tržišta reagiraju na Zagrebačku županiju? Što im je točno prezentirano i kakav je taj feedback? Imamo li već zapravo nekakve rezultate? Sam odlazak na sajmove koji je bio u proteklom periodu vrlo intenzivan i aktivan išao je u smjeru naših ciljnih skupina, odnosno stranih turista koji dolaze iz zemalja njemačkog područja govornoga, jednako tako i Austrije. Jer su oni naši gosti koji su najbrojniji u ovom segmentu. U tom smjeru ponuđena im je ponuda aktivnog turizma, zelenog i održive destinacije, enogastronomije, to je ono što oni traže. Kako bi taj boravak bio što dulji, a ja bih rekla možda i gospodarski što jači i efikasniji prema našim ugostiteljima, iznajmljivačima i svima onima koji su ključni da bi se turizam uopće događao u Zagrebačkoj županiji. Interes je bio veliki, prvenstveno u Bavarskoj i u Minhenu. Sam je bio izuzetno dobro odrađen od strane Hrvatske turističke zajednice i Ministarstva turizma, ali i svih naših suizlagača koji su bili na tom štandu. Mi smo se u, ja bih rekla, jednoj velikoj dobroj suradnji sa klasterom Središnje Hrvatske pronašli kao prezentacija zelenog srca cjelokupnog dijela naše Republike Hrvatske sa željom da na kontinentu ipak potaknemo dolazak turista u što većem broju. E sad, kad izađete na tako sajmove, kako se zapravo prezentirate? Da li se naglasak stavlja na točno određeno područje? Da li obuhvaćamo sve gradove Zagrebačke županije ili se skoncentriramo samo na jedan? Ciljan odlazak na sajmove u tom smjeru da se oblikuje prema selektivnim oblicima turizma koje ta tržišta iziskuju. Konkretno, sajam u Minhenu iskazivao interes prema camping destinaciji. Sajam u Berlinu bio je B2B radionica, ja bih rekla, nekakva suradnja koja će biti na poslovnom segmentu. Prema Beču smo se orijentirali prema vinskom turizmu i oblicima koji su nam ključni da bi privukli naše turiste, jer gledajući realno, Schengena više nema. Ova blizina koja nam je sada kao autodestinacija
omogućena je nešto što moramo dodatno iskoristiti i pojačati u promotivnim aktivnostima. Kad ste već spomenuli Schengen, koliko nam zapravo to prednosti i koje su to sve opcije koje nam on donosi? Evo, opipljivo i plastično, možda najbolje tako prikazati. Sam odlazak u Minhen, za njega vam je potrebno 5 sati automobilom. Tako da gost koji dolazi iz tog dijela Bavarske, on će sigurno u 5 sati proći bez ikakvih zaostajanja prema destinaciji koju traži. Konkretno do Zagrebačke županije mu treba taj jedan vremenski period. Nama je želja da kada se otvaraju granice, kada imamo takvu jednu veliku mogućnost, kada smo ušli u eurozonu, iskoristimo i taj moment jer gost na kontinentu troši preko 140 eura dnevno, što je velika brojka spram morske destinacije, mi naglašavamo uvijek. Nama more donosi 93% BDP-a. To je velika brojka, to je značajan element u cijelom ukupnom našem gospodarskom dijelu Republike Hrvatske. Ali ono što je ključno za kontinent, mi moramo ići sa kvalitetom. I to je ono što smo nudili na sajmovima i to je ono što će privući naše goste iz stranih zemalja. Sad u prosjeku, kada na području Zagrebačke županije nam pristignu turisti, koliko oni zapravo prosječno dugo borave na našem području? Koji su gradovi najatraktivniji? Najatraktivniji gradovi su svakako oni koji imaju najviši broj hotela. A to nam je Velika Gorica. S druge strane, pojačava nam se interes prema Jastrebarskom, odnosno Pleševici, gdje imamo sve veći broj visoko kategoriziranih kuća za odmor sa 5 zvjezdica, što znači da individualni pristup prema gostu koji traži potpunu uslugu i visoko kvalitetnu destinaciju je ono što će privući sve naše goste. Enogastronomija na području Pleševice podigla se samim dolaskom i otvaranjem fine restorana obitelji Korak na čelu sa Bernardom Korak i vidimo da u proteklom periodu je to nešto što plijeni dodatnu pozornost. S druge strane, na području Svete Nedelje imamo kamp Zagreb koji je veliki hvatač pažnje svim onim turistima koji žele odmor i aktivni boravak u prirodi. A naravno, tu se nalazi divan Samobor kao jedan biser Zagrebačke županije koji plijeni pozornost svih naših turista. Odmah malo vratimo se i skoncentriramo na ta zapravo vina. Zagrebačka županija može se pohvaliti brojnim vinarima i vinarijama. Pa kakva je to pjenušava budućnost Zagrebačke županije? Volim tu onako biti možda malo neskromna u tom segmentu i hvaliti se sa svim onim obiteljskim gospodarstvima i vinarima koji kroz svoje naraštaje njeguju tradiciju proizvodnje vina, a u tome su vrhunski. Počevši sa obitelj Tomac koja proizvodi biodinamička vina na području Republike Hrvatske i Privjenac je u nekakvim inovativnim, pa ja bih rekla, poduzetnim koracima koje su pokrenuli. Opet, s druge strane, na području Zagrebačke županije imamo preko 65 vinara. To je velika brojka. A 35 je onih koji u bregovitoj Hrvatskoj jednom klasteru proizvode isključivo pjenušava vina. Mala regija koja prkosi svojom visokom kvalitetom i pjenušavom budućnosti. To nam je već, moram priznati, i od strane svjetskih medija i nagrada prepoznato u svijetu. Tako da naša vina koja se nalaze na našem području bilježe veliki porast proizvodnje, ali naravno i kupnje, a i naravno i cijene u tom dijelu. Jasno. Između ostalog, na području naše županije, Zagrebačke, jako je puno manifestacija koje također privlače turiste. Ove godine nova manifestacija Spartanac. Uz nju što nas još sve očekuje? Sam ključ dolaska gostiju izvana ili naših domaćih gostiju je svakako i priprema i organizacija manifestacija. Među kojima po prvi puta ove godine i po prvi puta u Hrvatskoj će se održati manifestacije, odnosno utrka Spartanac. To je adrenalinski sport koji privlači mnoštvo mladih gostiju u našu destinaciju. Time ćemo naravno i nakon cjelokupnog VRC-a koji će se odrađivati tijekom travnja, krajem travnja ove godine, sigurno biti prepoznati kao destinacija koja nudi onaj nekakav touch više i kvalitetu više. Želja nam je da ovakvim specijaliziranim manifestacijama idemo prema ciljnim skupinama koje su nam ključne kako bi stvorili svijest o budućnosti naše županije.
Koja je prva manifestacija koja nas očekuje? Da li je to zapravo upravo rally ili je nešto prije toga? Svakako u našim gradovima prigodno će se održavati uskrsni sajmovi i događanja. Osobito pozivam sve one koji još nisu da obiđu područje oko Zaprešića, odnosno našeg područja Savsko-Sutlanske brige i doline, koje je jako posjećeno našim slovenskim gostima jer je to područje uz granicu Republike Hrvatske. Ali ono što je ključno, ono nudi jedan osmijeh dodatnih domaćina, mnoštvo OPG-ova gdje ćete možda za svoju uskrsnu trpezu kupiti nešto što još niste kušali, a svakako probajte proizvode od buče. Da, a ono što je bitno, da nam dolazi VRC. To je po treći puta u Republici Hrvatskoj najveće događanje koje će nam poboljšati sigurno i brojke, gospodarski segment i ono što vidimo da nam je booking već totalno popunjen u tom dijelu i nadamo se da ćemo biti jednako tako kvalitetni domaćini kao što smo bili prošle godine. Kad kažete da će povećati brojke, što to konkretno ovoga znači? Kakve brojke očekujemo? Očekujemo brojke, ja bih rekla, veće nego prošle godine za 10%. Mi smo u proteklom periodu prošle godine premašili rekordnu 2019. godinu. Sada smo prema sustavu e-vizitor na brojkama od 27% dolazaka i 33% noćenja. Ono što očekujemo u narednom periodu je povećanje od 10%. Kada biste morali domaćim ljudima reći što je nešto što ne smiju ne vidjeti, odnosno nikako ne smiju propustiti, to bi bilo? Biću subjektivna i uputiti ih u lov na tartufe, u Turopoljski lug i da istraže ljepote koje možda još nisu istražili i nakon toga neka obiđu restorane Zagrebačke županije gdje će i kušati taj tartuf. Gospođo Alilović, hvala vam na vašem današnjem gostovanju. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama i srdačan pozdrav.